posjetitelji, dragi gosti, dragi prijatelji i svi ostali dobrodošli na večerašnji drugi po redu sabor izborne posavske pjesme Zagreb 99. Jesma i veselje, to je život moj, ja sam volan, živi život svoj. Jesma i veselje, to je život moj.
kako živi. Ide, misli više na me, ima dana još života. Doće vrijeme za kajanje, ima dana još života. Doće vrijeme za kajanje. Yeah.
izvoze, samo gdje se fine, naše je domine, samo gdje se fine, naše je domine.
tu stari, kada te bi sadija u pari, mi si rate, solo u duetu, najljepša ste muzika na svijetu. Mi si rate, solo u duetu, najljepša ste muzika na svijetu. Violinu kada čuje mi sadija da je prati stara, radost ko mi srce oće skočiti ne dara. Violinu kada čuje mi sagija da je prati stara.
malo stranžera komšija nisam, samo sreće da im gole mi bio nisam. Napravljeno u motelu ili u šumini. Broj dva,
Dakle, prva pratilja mis večeri, prva pratilja mis večeri, večeras je redni broj 3. Ko je imao redni broj 3? Sanela Martinović. Prva pratilja, čestitamo Sanela. Kako se osjeća? Prekrasno i sretno. Sanela je dobila lentu, dobila je buket cvijeća i dobila je na ruke 300 njemačkih maraka. Bez poreza, neke donacije. Šta ćeš napraviti s novcima? Pa uložit ću i sigurno nešto korisno. Što, na primjer? Pa na primjer, dečka iz donacije neću poklonu. Evo, sve ide dečkima. Ovi dečki su sretni, imaju lijepe cure i onda još na njih troši lovo, a to nije u redu. Ja bih molio curama koje ste dobili novce da prebrojite, jer to daje poreznik. A oni vole pohvaliti. Lentu za prvo mjesto, dakle za lentu za mis večeri, nagradu od 500 njemačkih maraka i buket cvijeća dobit će pobjednica večeras, dakle najljepša. Ajmo jedan aplauz malo, ajmo navijat, vidimo. Dobit će. Djevojka koja je imala redni broj 2, a zove se Anđela Jelović. Čestitamo još jednom aplauz. Evo, predsjedniče, je li bio težak izbor? Mogu li ja da poljubim? Čestitam. Predsjedniče, je li bio težak izbor? Dobro, ne hvalim se djevojkama što su se odazvale na ovaj izbor za mis. Odluka je vrlo bila teška, a ovo najiskrenije kažem. Daleko mi ova odluka bila teža nego ova koja se sudjelo za pjesmu večer. Nadam se da nismo pogriješili. Ako nismo, vi nas nagradite sa aplauzom. Hvala vam. Zahvaljujemo, samo da pitamo još. Mis, reci kako se osjeća? Kome zahvaljuješ? Pa svima, najviše nam. Šta ćeš ti napraviti sa novcima, 500 maraka? Darovati mamu. Da će mami, evo ovo je baš jedan krasan odgovor. A reci nam, hoćeš se prijaviti još koji put za izbor na mis? Ja bih molio mamu da izađe ovdje na poziv da se porove sa mnom. Ajde mama da vidimo. Zahvaljujemo i ostalim djevojkama koje su imale snage i hrabrosti i volje da se prijave, očekujemo ih i druge godine. Još ljepše, još zgodnije, još pametnije i još više da ih bude, jel da? Jedan aplauz za sve djevojke, a posebno za ove nagrađene. Jedan aplauz i za žiri. Čure, hvala vam lijepa. I sve vas. Hvala i pametno potrošite novac. Doviđenja, laku noć. U stvari ostavite družite s nama. Samo čure, ja bi vas molio, nemojte ulagati novac u nikakve naše hrvatske banke, jer to je nesigurno. Nema banke koja je sigurna, propaste. Evo, mama. Čestitamo, gospođo. Evo, Đuro ima neko pitanje. Evo i tata je tu. Čestitamo i tata. Tata, ako se sjećaš, imaš samo jedno pitanje za tebe. Jesi ovo dijete pravi u motelu ili negdje na stojeći? Pa šta ja znam, mene je samo zavrilo da se budiš sa Anom Rvom, šta će biti. On čeka da se ti pogrbiš. Može. Neće. Neće. Evo ona uzbuđena. Gospođa, recite nešto. Kako se osjeća? Gospođa je jača. Ne bih se uzrekao. Čestitam se. Žiri mi svoje cijene. 6-2. 1-1-6-2. Dobiva 2000 maraka. Evo, 1-1-6-2. 2000 dema. 2000 dema. 2000 njemačkih maraka za broj. 1-1-6-2. 2000 dema. 1-1-6-2. Ma zova? Bože, sačuvaj, ja nisam tajku ni za ovim vremena. 1-1-6-2. Jeste, čestitamo, evo, u ime organizacijskog odbora
molim, ja uručujem ovu kovertu sa, valjda je unutra, ovo ako nije, uhvati se organe. Evo, provjeri, uzmi broj. Čestitamo. I još jednom da zahvalimo, nisam zaboravio, ali sam propustio, reći ću sada, poduzeće Bonaparta, vlasnik Vijeko Sviško, darovao je 1000 njemačkih maraka koje su međusobno podijelile misice. Dakle, onih 200, 300 i 500, ukupno 1000 maraka, sam je sponzorirao gospodin Vijeko Sviško i njegovo poduzeće Bonaparta. Jedan aplauz za pokrovitelje, sponzore. Mjesto po odluci prosudbenog odbora ili žirija, peto mjesto dijele dvije izborne grupe. Peto mjesto sa 44,5 bodova dijele Dervenski biseri. Molim grupu Dervenski biseri da izađu. I peto mjesto također Šerac i Čujo. Sa 44,5 glasova molim da izađu i molim predstavnika prosudbenog odbora da im uruči nagrade. Pobjedničku pjesmu, zapravo pjesmu koju ste pjevali večeras, i nagradu 1000 kuna za ovu grupu. Prvih 5 nagrada osigurao je organizacijski odbor, a 6. nagradu, zapravo 5. kojom dijele 5. mjesto, sponzorirao je gospodin Ivica Zolko. Jedan aplauz. Dakle, 5. mjesto sa istim brojem bodova, ovo je bila teška odluka, dijele dvije izborne skupine, Dervenski biseri i Šerac i Čuga. Da vas ne pozdravim sve ovdje, da vam kažem, vidite kako ovaj naš žiri nema svoje ja. Kada su odlučivali, onda su stavljali dvije grupe na 5. mjesto. Da su mogli kako 8 grupa podijeliti ove nagrade koje su već bile odlučene da bude. Hvala. Šerac i Čuga su otpjevali, a Četvrto mjesto sa ukupnim brojem poena 46,5 dobili su ili osvojili su braća Kapulari. Molim predsjednika prosudbenog odbora da braći Kapulari dodijeli nagradu od 1000 kuna. Molim braću da izađu. Evo. Ja bih samo molio da obavijesti kako je prosudbeni odbor radio ovaj dio posla. Naš dio posla večeras uopće nije bio težak. Ja sam samo ono što je prosudbeni odbor odlučio, ja sam sabrao poene i tako sam pridao da se pročita. Ja nisam ništa kriv za to. Ja mislim da je tako. A još ćete čut kako je bilo, kako je publika odlučila, publika je još drugačije odlučila. Treće mjesto po odluci prosudbenog odbora, sa brojem bodova 49,5, osvojili su svojom pjesmom ili svojim pjesmama braća Jelavići. Perica i Mile. Čestitam u ime organizacijskog odbora gospodin Antunović, dodijelit će vam nagradu u iznosu od 2000 kuna. Evo, ova Jelavić je večeras familija sve osvojila, dobio što na tomu. Neko mora biti drugo mjesto, a drugo mjesto večeras sa brojem bodova 61, ukupno 61 bod. Po odluci prosudbenog odbora osvojili su braća Begići. Jedan aplauz za Iliju i Marka Begića i njihovu izvedbu večeras. U ime organizacijskog odbora 3000 kuna, gospodin predsjednik Antunović, konačnog pobjednika sabora Zagreb 99. To je izvorna grupa Baščovani sa ukupno osvojenih 63,5 bodova. Dakle, tjesno je bilo, 63,5 bodova. Molim gospodina Antunovića da dodijeli nagradu od 4000 kuna.
samo noćas pije.